Koliko točno imate članova u ovom trenutku i što je ono što ćete vi sa stajališta svoje stranke tražiti jednog dana kad se bude formirala nekakva koalicija, lista ili kako će se to već zvati za izbore? Netko je od vas ovdje rekao nastupit ćemo kao jedna stranka. Što to znači? Dakle, jeste li se vi možda spremni gasiti, ulaziti u HSU ili smatrate da bi HSU vama trebala prepustiti, ne znam, dobar dio prostora? Ja se nadam. U ovoj slozi ovdje koju danas vidite, da će ta sloga rezultirati jednim blokom na idućim parlamentarnim izborima. A ovo broju članova, da vam kaže, ako se sjećate, ja sam malo prije rekao da je u igri i koordinacija umirovljeničkih udruga i sve stranke i svi skupa brojimo 450.000 članova. Prosite, vi ste rekli da vi izlazite iz ove priče, ja se postavljam... Ne, ne da iz priče, ne, nego da Matica prestaje biti vođa dalje. Do sad je ona bila inicijator i vođa. Da, svi zajedno, 450. Ostaće i dalje, ali prepuštamo stvar sada u ovoj radnoj grupi. Matica, udruge, sindikati, svi. Jer se sad radi u politici, a mi smo udruga građana, mi više ne smo se politikom baviti. Udruga građana stojite li još uvijek od onoga da će vaši članovi podržati bilo koju stranku, ovisno o tome ko, ili ćete preporučiti da podrže umirovljenika? Preporučat ćemo da podrži ovaj skup umirovljenika, kako se bude zvao, ne znam ovog momenta, s time da to ne znači u nekoj izbornoj jedinici da nećemo razgovarati. Pazite, mi smo u stvari, Matica je otvorena za sve one koji hoću pomoći ovom 1.150.000 ljudi koji nisu zaslužili da žive sada ovakvim životom kako im žive. Dobro, ako gospodin Cvetković dozvoli, ja bih ipak insistirala na ovom pitanju o broju članova, barem neke procjene. Mislim, evo, Milivoj Tičarić, DSU, ja sam jedan od takozvanih, kako vi tu volite naglasiti, jedan od manjih. Ja bih vas samo pitao što to znači manji kada nam jedan od nas manjih na prošlim parlamentarnim izborima sa pojavom svoje liste što ima demokratsko pravo napravi to da smo dobili umjesto 7 zastupnika dobili smo jednoga. Prema tome, ovdje danas, ja bih vas molio, nema malih i velikih. Ovdje su stranke umirovljenika, u stvari stranke koje imaju umirovljenički prefiks. Koliko ko ima članova možemo o tome razgovarati, ali mislim da danas to ovdje uopće nije potrebno. Vi ćete imati to pitanje pravo i mogućnost postavljati u budućnosti nekada. Mi smo ovdje stranke registrirane koje imaju svoje rezultate. Mi isto također, demokratska stranka umirovljenika sa sjedištem u Sisku ima svoj rezultat na kojeg je ponosna. Danas nema ovoliko, bilo bi to i drugačije. I mi smo jedna od stranaka koja prije 2 godine na parlamentarnim izborima prva počela opće jedan potez povukli prema Hrvatskoj stranci umirovljenika da pokušamo ići zajedno. To je bio jedan od prvih razgovora i pregovora da opće počnu umirovljeničke stranke surađivati međusobno. Dakle, kako smatramo da ćemo ići na izbora? Pa ići ćemo ovaj puta u koaliciji. Zvat ćemo se koalicija, pretpostavljam, sa nekim radnim nazivom. Umirovljenički blok. Bilo kako, još ga nismo izmislili. Mi ćemo ovaj puta ići kao koalicija. To je po meni i po stavovima demokratske stranke umirovljenika predkorak za ono nešto drugo što ste možda u vašem pitanju i htjela naglasiti. Nigdje ne stoji i da pače demokratska stranka umirovljenika podržava tu ideju da jednog dana, ako vidimo da će nam ova priča sada proći, da ne razgovaramo u ujedinjenju u jednu umirovljeničku stranku. Na tome smo stajali, stojimo i dalje i mislim da će to u krajnosti, duboko se nadam, kao najmlađi možda ovdje među predsjednicima, da ću dočekati to i tada ću biti vrlo sretan čovjek. Hvala vam lijepo. Šta vas hoćete to sad odmah napraviti, mislim ono? Zato što je to velika procedura i veliki postupak. To sve stranke se moraju gasiti, sve stranke moraju raditi skupštine, sve stranke moraju, to nije jednostavan postupak. Sjetite se, ako se smije malo vratiti unazad, kako je to bilo sa HSLS-om, liberalnim demokratima, ovo ono. To su posebni statuti pisani, to je problem. Nije to samo tako, što ćete danas sa vijećnicima koji su kod nas izabrani na nekim tamo? Možda se taj vijećnik neće složiti, ostaće van priče, postaće nezavisni vijećnik. Nije to tako baš jednostavno kako to sad ispada, ajmo sad 7 stranaka, od sutra smo ne znam jedna stranka. Prije svega pretpostavljam da to i kolege u najvećoj stranci, kako vi to volite reći, u HSU, možda u ovom trenutku i ne žele. Evo, ja bih još samo zamolio, danas očekujemo od vas, ja bih pokušao malo usmjeriti, očekujemo od vas da nas razumijete da smo smogli
snage i svako od nas je jedan dio integriteta svoga zatomio da sjednemo za isti stol, da prekinemo mrvljenje umirovljeničke populacije. Danas sa punim povjerenjem smo vam iskazali da želimo zajednički ići u interesu, prvenstveno interesu umirovljenika. Isto tako, danas očekivati od nas da se dijelimo ponovo, jer nemojte mi zamjeriti, ali pitanje koliko nas ima, gdje, upućuje nas da pokušava nekog od nas među nas uniti razdor. Mi nastupamo zajedničko, u zajednici sa Maticom umirovljenika Hrvatske, sa Sindikatom umirovljenika Hrvatske, sa svim udrugama, uz podršku koju će nam uputiti i svi zajedno činimo jedan koalicijski blok koji ćemo nazvati, imamo za to radno tijelo koje ćemo i na vrijeme ćemo se obavijestiti i vas bi zamolili da nam pomognete u tome u ime umirovljenika i jako loše situacije koje je. Mi ne želimo umirovljenike staviti i na teret ove države. Prvenstveno mislimo da pitanje umirovljenika ćemo riješiti puno zaposlenošću. Promjenom omjera uposlenih i onih koji su u mirovini. I sa tom odgovornošću mi idemo u ovu asocijaciju, odnosno ovaj blok. I s tom razlikom, kažem, nemojte nas pitati, ima nas, stranka umirovljenika je na čelu sa mnom, imamo 20% biračkog tijela. Rezultata od onog samoga što gospodin je jedan dan izjavio, nećemo sad imenovati da ne bi ispalo da kritiziramo nekog, da nas ima sve skupa 5%. Nemojte to. Ja vas molim, evo, želimo da nam pomognete. Mi želimo poštenim odnosom prema vama, bit ćemo iskreni i u svim našim nastojenjima, sve ćemo vas obavijestiti. Ali želimo u ime umirovljenika zajedno i zbog toga... I samo da kažem dve brojke. Hrvatska stranka umirovljenika na prošlim izborima dobila je 101 tisuću glasova. Ova druga lista stranka umirovljenika dobila je 21 tisuću, dakle točno jednu petinu. Da su išli zajedno, sada bi imali 5 zastupnika u Saboru umjesto i čak 6, ali 5 sigurno, umjesto jednoga i onu težinu koju sad ima recimo Hrvatska seljačka stranka. A to nam je interes. Još jedno zadnje pitanje, Zote. Zašto se gospoda tako ljute? Nisam rekla manje stranke i nisam mislila na takav način razgovarati s vama. Dakle, ja 12 godina pratim umirovljenike, vas sam u međuvremenu upoznavala. Dakle, ono što me zanimalo je da pokušam procijeniti snagu koju donosite u tu koaliciju. Ne samo to. Nemojte ni jednog trenutka da paše, ako bi otišli s ovo skupa, s uvjerenjem da smo se mi na vas ne ljutili, onda smo mi promašili. Mi da paše, otvoreno srce vas primamo i vidimo vaše simpatije koje su upućene prema umirovljenicima i našim problemima, a vaš dolazak ovdje to potvrđuje. Da paše, možda smo malo u ovom trenutku, malo je osjetljive situacije, ali dozvolite nam da je to prvi jedan skup ovako i mi smo puno napora učinili da se nađemo, emocija. Još smo uvijek malo pod nekim, ajde da kažemo, stresom, konsternacijom nekom, ali dozvolite nam, iskreno ćemo biti prema vama, jer vi ste nam jedina nada. Vi ako nam pružite prostor u medijima i ako nas podržite, vi ste stvarno jedina nada, ne nama, ne našim osobnim ambicijama, već u interesu umirovljenika. To vas molim. Vaših roditelja. I vaših djedova i roditelja.